Pretpostavljamo da je u ovom trenutku završena sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine, iako tome nemamo zvaničnu potvrdu, s obzirom na raspored članova predsjedništva koji se nalazi na web stranici ove institucije. Velika je pažnja javnosti, velika je pažnja medija za ovu sjednicu. Dnevni red zvanično nije poznat, ali su mediji ranije prenijeli izjavu predsjedavajućeg predsjedništva Željka Komšića, koji je kazao da će predsjedništvo raspravljati o nekim redovnim materijalima, međunarodnim sporazumima i slično. Inače, ovo je prva sjednica nakon one sjednice koja je u mjesecu avgustu održana, jedna održana, druga otkazana, kada je trebalo glasati za AMP. Glasati za AMP nije želio član predsjedništva Milorad Dodik, pa druga dva člana nisu željeli podržati Zorana Tegeltiju za mandatara za sastav vijeća ministara. Od sada pa do danas, evo, traje svojevrsna politička kriza u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo da je 5. septembar bio rok kada su čelnici političkih stranaka kazali da će do tada formirati vlast. To se nije dogodilo, a političke retorike, oštre političke retorike i zaoštravanja su se nastavile do danas, posebno nakon deklaracije SDA. Podsjetimo da je u Narodnoj skupštini Republike Srpske smijenjen potpredsjednik iz reda bošnjačkog naroda. Zbog toga, nakon toga, član predsjedništva Bosne i Hercegovine i predsjednik SNSD-a Milorad Dodik najavio je za sutra sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, kojeg će, kako je rekao, upoznati sa aktualnom političkom situacijom u Bosni i Hercegovini. Na taj sastanak ići će i predstavnici opozicionih stranaka iz Republike Srpske, koji su i dalje u još uvijek aktualnom sazivu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Niko se do sada od članova predsjedništva nije obraćao medijima ovdje ispred predsjedništva, gdje mediji čekaju očitovanje, ukoliko ga bude, a prije ove sjednice članovi predsjedništva sastali su se sa ambasadori ima pet država, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Njemačke, no do ovog trenutka nije poznato šta su bile teme razgovora.